Hvala Bogu, igrao sam nogomet dosta dugo, bio sam 17 godina profesionalac i komentiraš ono sve što vidiš. Mm-hmm. Mislim da je to puno lakše nego biti dolje na terenu. Da sam malo specifičan, ali više sam volio igrati na strani nego kod kuće, jer kad si na strani, kad ti ovi svašta viču, deru se. Imat 25 igrača da budu isti pa da ih možeš svaku utakmicu ne postoji, jednostavno ne postoji. Tu, recimo, kondicioni treneri trebaju biti mađioničari. Više se djeca nemaju gdje ni igrat, nema više parkova, nema nogometnih igrališta, niko više se ne igra na cesti. U biti, generacija, ajmo reći ova moja, mi smo svi igrali na cesti. Gimnastika, plivanje i recimo judo ili nešto ovako. To su tri sporta za koje kažu da su top sportovi za takvu dob kako bi se djeca mogla normalno dalje razvijati. Da bi te pratila sreća, treba biti homogena skupina. I onda nek te još golman ti je odličan i gospodin te odozgo pogleda, onda možeš biti miran. I znati da možeš daleko dogurati. Sad opet imamo jednu reprezentaciju koja je zajedno, koja želi i koja hoće ići na svjetsko prvenstvo u Kataru. Svaki trener prije utakmice motivira igrače. Međutim, ako se igra u nedjelju, ti od četvrtak, petak, subota moraš se pripremiti sam kući. Jer više manje znaš sve igrače protiv kojih igraš, znaš koje su im dobre strane, koje su im loše strane. Postoje neke stvari koji se mogu riješiti sa razgovorom, sa ljudima koji su upućeni u to. Pa mislim, nije sramota tražiti stručnu pomoć. Ja bi to tako najjednostavnije rekao. Ne? Jer znate kako kažu efekt domino? Mm. Znači, zato treba biti jedan onaj karakterni igrač, jedan, dva, koji će se zaderat, koji će vikni, koji će ih razdrmat malo. Idemo mi gore po njih. Zašto bi se mi trebali vratiti nazad? Trener može pogriješiti u taktici i može pogriješiti ako stavi dva, tri igrača na krivo mjesto koje nije njihovo. Pa se oni to eventualno ne mogu smjeti. Meni je fantastičan igrač. A on ga jako slabo koristi. João Felix. Dobro, on je tek došao prije godinu i pol. Godinu i pol. On ga je platio jako puno. A ti da, ako želiš da ti igrač igra, onda mora imati kontinuitet igara. Izaće na poljut koji će biti prepun, mm-hmm. gdje će se navijat maksimalno za reprezentaciju, definitivno. I mislim da bi u tom grotlu jednom velikom, da će se Rusi pogubiti. Siguran sam da će i Zlatko pripremiti maksimalno, jer ovo je ipak, ovo nije bilo šta, ovo ideš na svjetsko prvenstvo. Biće pripremljeni, znači apsolutno sve. I onda je na njima da na terenu naprave sve ono što su do sad radili.